lijepo je biti sa poznatim licima, ponovno biti domaćin, a u stvari ja mislim da ste vi već ovdje svi domaći. I tako se ponašajte, tako se osjećajte. U ime Agencije za odgoj i obrazovanje i njezine ravnateljice Jadranke Žarković-Pečenković sve vas pozdravljam. Vi koji ste na ovom državnom natjecanju, sigurno ćete biti vrsni inženjeri. Dobar dan svima, drage učenice, dragi učenici, poštovane mentorice, mentori, ravnatelji, dakako uvaženi gosti i uzvanici iz ministarstva. Ja od srca čestitam i zapamtio sam, 7171 je sudjelovalo u ovom pripremnom natjecanju. Poštovane dame i gospodo, drage kolegice i kolege, draga djeco, brzo je prošla godina dana, vidim neka lica koja sam vidio i prošle godine. To ne mislim na svoje kolegice i kolege, nego evo mislim na djecu koja vrijedno rade i onda nije slučajno da su se opet našli kao najbolji u svojim županijama. Svi vi ovdje koji ste iz 12 područja najbolji, vjerojatno ćete se opredijeliti za neku od tehničkih ili strukovnih škola. Neki će upisati fakultete, neki će kasnije završiti kao moje kolegice i kolege nastavnici, neki će biti uspješni inženjeri u tvornicama. To je ono što mi trebamo. Sve ovo, tokom ovih 70 godina tehničke kulture, odnosno tokom 59 godina postojanja natjecanja mladih tehničara, ne bi bilo moguće bez pomoći Ministarstva znanosti i obrazovanja, bez pomoći Agencije za odgoj i obrazovanje i naravno ne bi bilo moguće bez pomoći jedinica lokalne samouprave. Hvala vam, neka pobjede najbolji, ali naravno to ne znači da svi niste jako dobri. To što ste ovdje došli već znači da ste pobjedili u svojim sredinama. Dobar dan svima, dragi učenici, poštovane mentorice i mentori, uvaženi domaćini i gosti, organizatori, svi koji su zaslužni za ovo vrlo kompleksno natjecanje. Posebno sam zahvalan, iznimno u stvari sam zahvalan našim mentorima, našim učenicima koji daju svoj nesebičan doprinos ovom natjecanju. Učenicima želim da im ovaj današnji susret, odnosno ova 2 dana ostanu samo u lijepim uspomenama. Neka pobjeda onaj najbolji, to je i smisao natjecanja, ali neka im boravak u Primoštenu ostane u ugodnom sjećanju. Hvala svima još jednom i vas pozdravljam. Dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam u ime Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ministar profesor dr. Pavo Barišić za bilten ovogodišnjeg natjecanja napisao je sljedeći uvodni tekst koji ću vam sada pročitati. Poštovani sudionici i organizatori ovogodišnjeg natjecanja mladih tehničara Republike Hrvatske. Okupljajući 7171 učenika osnovnih škola iz cijele Hrvatske, natjecanje ove godine dosegnulo zavidnu razinu i opseg. Natjecateljima želim ostvarivanje zapaženih rezultata i puno uspjeha, stjecanje novih znanja i iskustava te trenutke ugodnoga druženja u lijepom Primoštenu. Vaš ministar, profesor dr. znanosti Pavo Barišić. Ja se pridružujem ovim željama i sve vas srdačno pozdravljam. U području maketarstvo i modelarstvo sudjelovao je 21 učenik. Sudjelovala su 2 dječaka i ostalo su bile djevojčice. Svi su bili zadovoljni sa svojim radom. To su pokazali i to jest rekli u iznošenju prezentacije tehničke tvorevine. Svi su završili rad
Rad im je bio, vrlo ih je nadahnuo da je to dobar njihov model koji si mogu staviti negdje na svoj stol i kao uspomenu što su radili na državnom natjecanju. Područje 6. razred graditeljstvo, H kategorija. Ove godine na državnom natjecanju rade kućicu prizemnicu od balze debljine 2 mm. I u kombinaciji sa šperpločom tvore jednu tehničku tvorevinu prilično kompleksnu. Što se tiče samog rada, ove godine treba predviđeni da bude gotov za 8 školskih sati, iako su klinci ove godine iznimno dobri. Predviđamo da će rad biti ranije, a samim tim ako pogledate njihove radove vidjet ćete da su stvarno dobri. Se o području natjecanja strojarske konstrukcije koje se izvodi u 3 razine, školska, županijska i državna. Na državnoj razini na kojoj sada radimo, radi se diobeni stol, mehanizam diobenog stola kojim se omogućava kutni pomak po kružnici i takvi mehanizmi se koriste u strojnoj obradi materijala prilikom izrade zupčanika, lančanika. Radi se o jednostavnoj konstrukciji od podsinčanog lima 0,55 mm debljine. Na državnom natjecanju učenici izrađuju sklopivu kutiju u području obrade materijala. Od učenika se zahtijeva da znaju proučiti dokumentaciju, da znaju pravilno precrtati mjere sa crteža na materijal, da na zacrtanim pozicijama obilježe mjesta bušenja, mjesta savijanja, mjesta rezanja i da zatim prema radioničkom crtežu izvrše obradu dijelova. Isto tako prema sastavnom crtežu potrebno te dijelove sastaviti u cjelinu. Na 59. natjecanju mladih tehničara u kategoriji elektrotehnike učenici su izrađivali model kolektorskog elektromotora. Evo, prvi uradak ocijenjen i ispravan je upravo tu. Ovaj rad je nastavak područja elektromagnetizma. Učenici su na školskom natjecanju trebali izraditi elektromagnetsko zujalo, na županijskom natjecanju elektromagnetski relej i logični slijed je elektromotor. Konstrukcija motora, u biti ulazimo već u područje elektrostrojarstva, konstrukcija elektromotora je prilično jednostavna. Šta se da vidjeti iz priloženog, to je to, učenici polako završavaju radove, 2 rada su, znači 2 sata prije kraja roka su 2 rada gotova, vrlo uspješna. Ostali radovi čekaju na provjeru. Hvala. U povjerenstvu sam predsjednik za elektroniku, rade osmaši po H kategoriji. Oni imaju 2 zadatka, to su sve radili na eksperimentalnoj pločici, tu su obavili nekakve računske zadatke i mjerenje. U drugom dijelu zadatka, taj isti zadatak u stvari, leme na eksperimentalnoj tiskanoj pločici. Tom pločicom kasnije eksperimentiraju sa svjetlećim diodama, gdje na određeni način mogu doći do napona koji se kasnije uspoređuje sa tvorničkim tim parametrima za te LED diodice. Oni to rade dobro, evo jedan učenik je završio, čak dosta brzo. Ovi drugi su svi na drugom zadatku
i to ide svojim tijekom. Sljedeći korak, priprema prezentacije i to je to. Kod nas je atmosfera uvijek opuštena. Koliko vidim, djeca su zadovoljna. Zadatak je relativno jednostavan. Trebalo je napraviti robotska kolica koja prolaze zadanom stazom i dođu do vrata koja moraju biti automatizirana također. Dakle, to je jedan cijeli robotski sustav i kad robot dođe do vrata se trebaju otvoriti. Nakon toga robot mora produžiti do ovoga u recimo to garažu ili u neki radni prostor i kad dođe do zida sa ultrazvučnim senzorom prepoznati taj kraj puta. Nakon toga se svi dijelovi trebaju isključiti i to je ta priča. Hrvatski fotosavez provodi natjecanja državna natjecanja u fotografiji u sklopu natjecanja mladih tehničara od njegovih samih početaka, a tema je bila upravo život u gradu. Snimili su doista fascinantne prizore života u gradu u tom trenutku, tako da smo imali mogućnost pripremiti stvari nekoliko izložaba iz tog njihovog rada. Evo nas u Primoštenu na 59. natjecanju mladih tehničara. Ovdje smo kategorija robotsko spašavanje žrtve. Imamo 18 najboljih učenika iz cijele Hrvatske, pa su tu učenici koji već godinama idu na svjetska natjecanja i međunarodna natjecanja. Ovdje je među ovih 18 učenika 4 učenika koje ova godine idu u Japan u kategoriji robotsko spašavanje žrtve. Nalazite se u učionici gdje se radi automatika. Iza mene se nalaze učenici koji rade rad, koji se zove model pametne kuće. Postoje dvije opcije rada. Rad radi automatski i ručni način. Regulira se upravljanje kućom pomoću plamenika koji predstavljaju termootpornice i fotodiode. Kompletno je kuća autonomna i nakon što završe rad radi bez računala i bez ikakvih zadataka. Dobar dan, trenutno se nalazimo na natjecanju modelarstva uporabnih tehničkih tvorevina. Tema današnjeg rada je silofon. Rade djeca iz 21 županije. Svi vredno rade i mislim da će svi uspješno završiti rad. Nadam se da ćemo na kraju čuti dobru glazbu i nakon svih muka koje su prošli u ovih 7 sati rada, mislim da ćemo imati jako uspješno natjecanje. Evo, u P kategoriji orijentacija i komunikacija je ušla u 4. godinu postojanja kao natjecanje u jednoj dobroj atmosferi i evo, znanju naših polaznika, natjecatelja. Evo, lijepo vrijeme nas je podarilo, inače orijentacija se dakle provodi oko objekta i sve zadaće koje su trebali su, možemo otprilike reći, vrlo uspješno su napravili. Naravno, rezultati će pokazati svoje. Evo, za finalni rad se radi lemljene baterijske lampice male, a evo, vidimo po atmosferi da su natjecatelji zadovoljni i vrlo to
energično rade. A vidjet ćemo da li će na kraju zasvijetliti ili neće. Dakle, moram istaknuti kako je ovogodišnje 59. natjecanje mladih tehničara kao najkompleksnije natjecanje, osnovnoškolsko natjecanje u Republici Hrvatskoj proteklo u izuzetno dobroj atmosferi i u izuzetno dobroj organizaciji. Osobito mi je zadovoljstvo bilo vidjeti naše učenike kako su predano pristupili izvršavanju praktičnih zadataka, a ponajprije moram pohvaliti naša stručna povjerenstva koja su zaista profesionalno i na visini odradila ovogodišnju zadaću. Mislim da je ovo pravi primjer kako se i ovako složena natjecanja mogu organizirati zaista i u pravoj atmosferi i s pravim rezultatima koji su u biti mogu iskazati kroz zadovoljstvo djece naše ponajprije. Hvala.